Bilo je situacija i u vreme kad je predsjednik Milanović bio predsjednik Vlade, da su zakoni donijeti u Hrvatskom saboru s određenim datumom kada će stupiti na, odnosno kada će biti donešeni, odnosno stupiti na snagu. I tada je predsjednik Josipović to potpisivao, nije čekao tih 8 dana. To je i predsjednik Milanović sada u funkciji predsjednika države učinio nekoliko puta, sada to nije htio napraviti. Znači on se direktno ušao u kampanju, svrstao se na stranu oporbe koja je bila protiv toga zakona, mislim da nije dobro postupio, njegova je dužnost da on bude korektiv s jedne strane, s druge strane da sve institucije vlasti funkcioniraju kako treba. Ako je Hrvatski sabor u jednoj zakonitoj proceduri donio zakon, proveo javnu raspravu, provela se javna rasprava u prvom čitanju pa se glasovalo, pa u drugom čitanju nakon stanke, a trebalo je poštovati rok 1. listopada temeljem odluke Ustavnog suda, onda nije bio ni jedan razlog da u ta tri dana to predsjednik ne potpiše. On to nije učinio, znamo zašto, jer svima nam je jasno da je on se svrstao na stranu oporbe, da on želi da HDZ izgubi vlast, to ljudi moraju znati, ali on će to mora potpisati na kraju. Znači mi ćemo sljedeći tjedan to uputiti u Hrvatski sabor, Hrvatski sabor će to izglasovati i on će to opet na kraju potpisati. Znači, nije to bilo sve skupa potrebno.